Danas razmišljamo o životu i o smrti potaknuti čitanjima 13. nedelje kroz godinu. Postoje neka pitanja koja povremeno postavljamo sebi u životu. Obično ih ne postavljamo kada nam je lijepo i kada sve štima. Međutim, neki zao ili tužan događaj donese ta pitanja pred nas i mi tražimo odgovore. U odlomku iz Evanđelja vidimo kako pred gospodina Isusa dolazi čovjek koji Isusu saopćava da mu je čerkica na samrti. Čovjeku nije svejedno, zna za prirodni poredak, najprije umiru stariji pa mlađi, ali evo njegovo dijete samo što nije izdahnulo. Nijedan roditelj ne želi smrti svoje djece, nego želi svako dobro i svaki napredak svoje djece svatko od roditelja želi vidjeti djecu svoje djece međutim u životu ne ide kako mi zamislimo nekada neke naše planove poremete drugi ljudi zatim naša ograničenost i nesavršenost bolesti koje haraju a nekada smo mi sami krivi zbog nekih nemilih događaja. Otac svome djetetu želi da nastavi živjeti. Dolazi k Isusu. Zašto baš njemu dolazi? Ne spominje se je li išao liječnicima da pomognu njegovoj čerkici. Sigurno da jeste, ako je imao vremena. Možda je ta bolest došla iznenada. No, o Isusu se pričalo da pomaže svima bez razlike, pomaže velikodušno i zapravo čini dijela koja nitko nije činio. O Isusu se pričalo kako je neke ljude vratio u život. Da, u Isusu ljudi prepoznaju ljubitelja života i ljubitelja čovjeka. Isus nikoga ne ostavlja u njegovom problemu ko se god njemu obratio, dobio je pomoć i često puta vidimo po zapisima iz evanđelja da je pomoć odmah nastupila. Isus izlazi u susret ovome čovjeku. Naravno, Isus nema cijenik po kojem naplaćuje svoje usluge. Njemu ne treba nikakav materijalni dar. On jednostavno želi pomoći čovjeku jer zna da može pomoći. Zna još nešto Isus iz Nazareta. Zna svoju misiju. Došao je proslaviti svoga nebeskoga oca. Došao je ispuniti njegovu volju. Otac nebeski želi da se na zemlji uspostavi kraljestvo Božje. Što je kraljestvo Božje? To je vladavina mira, pravednosti, ljubavi i radosti. Neprijatelj čovjeka, a to je đavo želi samo pustoš i razaranje on želi smrt svih ljudi baš u prvom čitanju današnje nedjelje čitamo kako bog nije stvorio smrt niti se raduje propasti živih upravo je sve stvoreno za život život treba da kraljuje život treba da postoji smrt je protiv na božjem planu Odakle onda smrt. Iz prvoga čitanja koje nam dolazi iz knjige mudrosti vidimo kako je đavlom zavišću došla smrt u ovaj svijet. Zavidio je đavo što Adam i Eva žive u prijateljstvu s Bogom. Oni su blagoslovljeni, oni su sretni, a on, đavo, proklet je i nesretan. Zavidi čovjeku što može biti sretan i zato želi uništiti čovjekovu sreću i pokvariti divnu vezu koju čovjek ima sa Bogom. Znamo što se dogodilo u rajskome vrtu. Praroditelji Adam i Eva su bili napastovani, sagriješili su i sve su upropastili. Onda se kazna za taj grijeh pojavila i to je bila smrt. Đavao je inicijator nereda, i zato se kaže da je po njemu došla smrt. Bog nije htio spriječiti djelovanje Adama i Eve jer im je dao slobodnu volju. Morao ih je pustiti da čine što hoće. Nije Bog bio nemoćan, ne, on je samo postupao u skladu prema svojim principima. Princip je, dao sam vam slobodnu volju, Možete činiti što hoćete, ja vas zaustaviti neću. No, u slobodu ide i odgovornost. Toga nisu bili svjesni Adam i Eva. Da su bili, ne bi sebi dopustili grijeh iz kojega su proizašle kazne. Da, ovo smo malo detaljnije objasnili. Ima i danas ljudi koji napadaju Boga, koji loše o njemu govore, kažu da je on stvorio zlo kažu da je on nemoćan uništiti zlo, kažu da on ne postoji, iako postoji da nije pravedan, jer zlo i dalje obstoji i mnogi nevini stradaju. Vidimo da čovjek hoće sve odgovore, želi da mu sve bude jasno. To je vrlo interesantno. Čovjek živi u ogromnom svemiru i koliko god se trudio ne može shvatiti njegovu veličinu. Čovjek se trudi, ali očigledno neke spoznaje ne mogu u našu glavu. Nije predviđeno jer smo ograničeni. Naš razum je ograničen i ne može u sebe primiti određene informacije. Nismo stvoreni sve da znamo. No, priznajmo da smo interesantno stvoreni. Stvoreni smo sa željom sve shvatiti. Stvoreni smo radoznali želimo učiti, upijati nova saznanja. Da, Bog nas je takvima stvorio. Nije lako nama. Nećemo sada zameriti Bogu što nas je takve stvorio. Isti Bog nudi određena rješenja nama koji smo u nezavidnoj situaciji. Bog nam progovara o sebi i o svemu kroz Isusa Krista. Ako ga prihvatimo, imat ćemo odgovor na neka važna pitanja i naći ćemo svoj mir. Čovjek koji se obratio Isusu Kristu, čovjek kome je dijete umiralo, doživio je prosvjetljenje kroz djelovanje Isusa Krista. Isus mu je ozdravio čerku. Zapravo, piše da je umrla, to jest ljudi su tako mislili. Isus pak kaže da spava. Svi su vjerovali da je umrla. Čak su se rugali Isusu kad je rekao da spava. Potom su se jako postidjeli kada su vidjeli da je mrtva osoba vraćena u život. Kako se osjećao otac toga djeteta koje je vraćeno u život? Bio je silno radostan i postao je svjestan da Isus Bog. Da, samo Bog vraća mrtve u život. Isus je više puta vratio mrtve u život. On je gospodar života i smrti. Isus je Bog. Zato je dobro slušati sve što Isus govori. On nam progovara o nama, podučava nas, on nam pruža potrebne odgovore. Naravno, ne progovara on o svemu. Mogao nam je reći kako je u raju, da on iz raja dolazi na zemlju, rekao je tek po nešto o raju. Sve ostalo sakrio je od nas, sve ostalo je pod velom tajnosti. Mi smo ljudi ove zemlje, nismo mi ljudi neba i ne možemo shvatiti nebeske stvarnosti. Shvatit ćemo i tek onda kad postanemo stanovnici neba, a to postajemo tek po smrti rađamo se za nebeski život po smrti. Zato je svetom Franji Asiškom smrt bila draga, nju je nazvao svojom sestricom. Po smrti otvaraju nam se vrata raja. Hvala ti, gospodine Isuse Kriste, što liječiš naše nemoći. Hvala ti što nas čuvaš i štitiš. Hvala ti što nam pružaš važne odgovore na naša mnogobrojna pitanja. Hvala ti što nas pozivaš u vječni život i nudiš nam ga potpuno besplatno. Hvala ti što si ti naš put, istina i život.